Večeras u Bu kafeu Dnevni boravak će se održati četvrta u nizu od književnih tribina pod nazivom Pisac i građanin. Znači, nakon prve tri tribine na kojima su bili gosti Bojan Krivokapić, Kristina Posilović i Asija Bakić, večeras je s nama Marko Tomaš, koji je zanimljiv već po svojim naslovima knjiga. Neki od naslova su recimo S Bogom fašisti, Bulevar narodne revolucije, koja je njegova posljednja pjesnička zbirka, pa ćemo malo i sa njim popričati o aktivizmu pisca, znači da čujemo kako on vidi koliko je moguće zapravo djelovati kao pisac, u kojim sve domenama. On je mi zanimljiv iz još jednog razloga, to je zbog toga što je otvoreno progovarao jednom pacifizmu, ima iznimno zanimljive stihove, znači aktivistički nastrojen već u svojim pjesmama, pa tako njegova pjesma, recimo Pismo Venjički, je pjesma za koju je i Bekim Sejranović rekao da bi trebala ući u sve lektire i da je čitaju čak i oni koji mrze. Tako da, znači imamo pred sobom jednog pisca s kojim zaista imamo o čemu popričati, koji, em što je živio od Mostara, Ljubljane, Zagreba, Splita, znači ima šta reći o književnosti i piscima na ovim prostorima. Ako aktivizmom u književnosti smatramo ona iznošenje nekakvih jasnih, ajmo tako reći, političkih ili socijalnih stavova, onda svakako možemo reći da književnost može, sad da li treba i u kojoj mjeri, ali može imati nekakvu aktivističku notu, odnosno dimenziju, ili kako to vole reći, angažirana književnost, to ljudi zovu, ja mislim. Umjetnost, književnost treba da se bavi svim, pa i tim prljavim stvarima, kakvi jesu, čak i nekakve dnevno političke teme, naravno, uvijek je pitanje forme kroz koju čovjek nešto iznese, koliko je nešto banalno ili ne, naravno. Ne smatram da je svaka parola pogodna za književnost, ali znaš kako, definitivno sam potpuni za angažiranu književnost i ne znam uvijek što bih mislio, ali sam definitivno protivnik pukog formalizma ili eskapizma ili kako god to nazvali. Iz razloga je smatram da su zapravo upravo takve tendencije, da kažem nekakve akademske tendencije, dovele do toga da se književnost odvoji od, kako kažem, običnog puka. Zove se Šapat u Međugorju. U tri ujutro u jednoj međugorskoj kavani žene su za stolom zapjevale Bilećanku. Netko je rekao, vino je dokaz da Bog postoji. Ja sam rekao, nije bitno postoji li Bog, ali ja mu ne vjerujem. Ali ako pišem tu riječ, ništa strašnije od drugih riječi početnim velikim slovom, možda dajem suprotan iskaz. Volim udobnost svojih cipela i to je već previše ljubavi. Pola kilometra od brda ukazanja tamanio sam dokaze za postojanje Boga, čašu po čašu, strpljivo, temeljito. Pjesma je tekla kao vino, vino je pjevalo poput zatočenika, nitko nas ne smije otkriti, mi smo tajna, šapućeš mi, budi tih, šuti, uvrijedit ćeš ljude, opet si pijan, teatralan, nisi svet, ti si samoća, nisi okupio nepobjedivu vojsku tužnih, nisi stvorio naranče, nisi me volio.